Prema najnovijem svjetskom istraživanju, naše se Međimurje probilo među 5 južnoeuropskih regija s najboljom strategijom privlačenja stranih ulaganja, objavio je The Financial Times. Malo je Međimurje tako postalo vrlo primamljivo za velika ulaganja. Već dugo Međimurje zovu mala Švicarska, no ovdje ipak ne teku med i mlijeko. Međimurci su po primanjima pri samom dnu hrvatske ljestvice. Ipak otvoreni za nove tehnologije i inovacije, bogatih resursa postaju meka za ulagače. Prepoznao je to i Financial Times, koji je Međimurje u oštre konkurenciji od 223 grada i 142 regije svrstao na treće mjesto malih europskih regija. U leđa mu gledaju regije iz Irske, Velike Britanije, Mađarske. Naš posao je upravo na tome da iskoristimo taj naš potencijal i da pokrenemo te nove poslove, nova radna mjesta. To je preokret koji moramo napraviti i prebaciti se s industrije baziranja na težim poslovima, na ono što na industriju koja koristi znanje. Računalna tehnologija, energetika, inovacije, okosnice su strategije koja je Međimurju priskrbila laskavu titulu. Njemački Hajksu, novi je pogon za proizvodnju specijalne obuće za vojsku i policiju, uložio 8 milijuna eura. Poduzeće Tehnik svojim se inovacijama i u svijetu potvrdilo kao ravnopravan partner u zaštiti ekologije. Šestan Buš proizvodi najkvalitetnije kacige na svijetu. Rade za FBI i specijalce diljem svijeta. Želimo jače promovirati da se manje priča o nama kao o velikim radnicima koji ne pitaju za plaću, nego više da mi znamo raditi i da zavrijeđujemo biti jako dobro plaćeni. Iako svjetska gospodarska kriza nije zaobišla hrvatski sjever, vrijedni Međimurci odavno su shvatili kako su originalnost i marljivost jedini ključ uspjeha.